Upisi u srednje škole su u tijeku. Čak 85% djece u županiji upisalo se u željenu ustanovu. Medicinska škola u Rijeci apsolutni je hit prvog upisnog roka. Skoro 1500 prijava pristiglo je za samo 200 slobodnih mjesta, što ju svrstava na visoko 7. mjesto na razini cijele Hrvatske. Jedan od razloga je da je zdravstvo uvijek atraktivno i potrebno. Pa tako je uvijek bilo. Ja imam podatke da je u sektoru zdravstva 2,5 puta veća zapošljivost nego u ostalim sektorima. Dakle, jedno 70% djece se zaposli odmah. Iako su tražena na tržištu rada, neka druga zanimanja za današnje su osmaše ipak manje atraktivna. Tu se obrajaju dvogodišnji programi za zavarivače, odnosno proizvođače i montere, PVC i aluminijske stolarije. Moja pretpostavka je i naša da je 3. maj na neki način neizvjesnost i sudbina 3. maja ipak malo utjecala možda nam, govorim pod navodnicima, ali neovisno o tome naši poslodavci na razini županije stvarno vape za zavarivačima i monterima PVC i aluminijske stolarije. I škole pozivaju učenike da na sljedećem roku donesu mudru odluku, jer ova su zanimanja deficitarna, lako zapošljiva i uz to stipendirana, baš kao i 3 programa druge škole s kojom ova, osim sličnog imena, dijeli i zgradu. To su instalater grijanja i klimatizacije, vodoinstalater i stolar. Zanimanja za koja smo od prošle godine imali i stipendiju, djeca, učenici su imali stipendiju od Ministarstva gospodarstva od 900 kuna mjesečno sa naznakom da će sada stipendija ići na 1800 kuna. Promocija ovih zanimanja po osnovnim školama urodila je plodom, pa su kvote za ove programe popunjene. Mjesta je ostalo u jednom četverogodišnjem programu. Prošle godine smo mi otvorili prvi puta zanimanje drvodjelski tehničar dizajner i imali smo jako dobar upis. Međutim, ove godine se dogodilo nešto da imamo sada 12 učenika, omogućen im je upis, tako da imamo za drugi jesenski rok još 8 mjesta. Paradoksalno deficitarno zanimanje je i ono medicinske sestre, iako za njega na razini cijele Hrvatske interesa ne nedostaje. Dapače, godišnje ih se upiše 1050. Poslodavci moraju krenuti jedan lov pod navodnike na medicinske sestre i da ih nekako moraju namamiti da dođu i ostanu raditi, dakle, u Hrvatskoj, jer imamo novi kurikulum koji je priznat u cijeloj Europskoj uniji već zadnjih 9 godina i normalno da onda oni koji ne nađu dobre uvjete rada u Hrvatskoj odlaze. U školi su napravili što je u njihovoj moći, pa su upisnu kvotu za ovaj program ove godine podigli za još 4 mjesta. Rukavica je bačena poslodavcima koji bi, kako tvrdi ravnatelj, kroz bolje uvjete rada, ugovor na neodređeno i veće plaće, mogli postići da ovo zanimanje prestane biti deficitarno.